S obzirom da imamo dvije skupine. I evo sada isto slučajno skupića. Brnačić, koliko ide? Neće izlazi, iza njih Fran Brnačić. Sada će ovih puta da se ponavljaju. Drugi će nešto istreda, ako pjesa dajte podrške. Izaći, zatim se gleda razli. To je zadovoljalo. Sada seniori preuzimaju trku. Čeka samo agresivno, čeka samo jako. Jako sustiže se gleda razli. Ide prema Sinjicima. I presuže. Četu tamo stvara prednost, iza njega Pilićci, zatim se dovoljno razli. Evo možemo pjesak, evo možemo Pilićci, neće biti prednost na prednost. Sada dovoljno preuzima Pankova, a Brnačić plati Pankova. To je sada ona nepostojna prednost, dakle evo, Bloudek je tu jedini muškarac među ženama, vidjet ćemo kako prednost može osvajati, jednog će to prednosti upravo svoju suprotnost, sljedeći naći. Bloudek, znači evo ga, Bloudek stvorio veliku prednost, ali vidjet ćemo koliko veliku naspram Brnačić, naspram Dubek i tamo dakle imamo još paketa koje pratimo, da vidimo, imamo Marinu Bloudek u mani prednosti, gdje je dakle muškarac u ovoj igre, imamo dakle podrški i gledajšama. I sada počeo se podačimo i pratiti poslovnu ključ. A sada u konkurenciju dobiva muškarce. Dobiva se jedan Ković, a za slobodu Šalova. Možemo sada uhvatiti trenerku, Pilićci i Sloboda. Šalova ide brzo, Šalova ide jako. Možemo pojaviti dvojiti napadu od dvojice. Jako je jako pjesak. Hoće li izgubiti? Evo, to možete vidjeti, evo, može se dogoditi to da žena pobjedi muškarca. Vidjeli smo i to, odnosno muškarce. Pankova 3:36:48, ali jako dobro su išli Križevci i Sloboda i to ćemo isto zapamtiti.